Istarski gradić Novigrad ugostio je ponajbolje evropske selekcije do 16 godina na prvom Istria Futbal Youth Cupu. Na poziv organizatora odazvale su se momčadi zvučnih imena. Roma, Milan, Manchester City, Tottenham, Red Bull te jedini hrvatski predstavnik zagrebački Dinamo. Turnir je trajao 4 dana, a utakmice su se igrale osim u Novigradu i na stadionima u Rovinju, Umagu i Dajli. Koliki je interes vladao za turnir među nogometnim školama i akademijama, svjedoči činjenica da su za nastup bili zainteresirani Chelsea, Basel i Sparta iz Praga. Svi gosti, svi gledatelji, svi skauti, direktori koji su na utakmicama su doista uživali. I mislim da je to bio u stvari cilj, da taj turnir bude jedan od najjačih u Europi i da postane sigurno najjači turnir u Europi u narednim godinama. Ekipe su na premijernom izdanju turnira bile podijeljene u dvije skupine po 3 kluba. Dinamo je nastupio u skupini A te je pobjedama nad Milanom od 1-0 i Tottenhamom od 4-2 osigurao plasman u finale. S druge strane, pobjednik B skupine bio je austrijski Red Bull Salzburg, koji je nakon pobjede nad Romom i remijem s Manchester Cityjem ušao u finale zbog bolje gol razlike u odnosu na City. Igrači Dinama i Red Bulla finale su odigrali na stadionu Lako u Novigradu, terenu na kojem inače nastupa novigradski drugoligaš. Nakon što je početkom turnira padala kiša u velikim količinama, za finale se i vrijeme smilovalo organizatorima, pa je zasjalo sunce. Međutim, obilne oborine ostavile su traga na travnjaku, pa se igralo po skliskom i blatnjavom terenu. Dinamo je krenuo odlučno u utakmicu i s visokim pritiskom radio probleme Austrijancima. To se isplatilo u 21. minuti kada nakon slobodnog udarca najviše skače Damir Magdić i zabija za vodstvo Modrih 1-0. Dinamovci nisu tu stali, već su nastavili s pritiskom, što u 32. minuti tjera na pogrešku Feliksa Strausa, a Ivijanu Svržnjaku nije bilo teško postići pogodak u situaciji 1-1 s vratarom Red Bulla. Rezultat se više nije mijenjao, te je Dinamo osvojio prvi Istria Futbal Youth Cup. Drugo mjesto pripalo je Red Bullu, dok je u utakmici za treće mjesto slavio Manchester City protiv Milana. Roma je u konačnici bila peta, a Tottenham šesti. Kažimo još i to da su nagrade za najboljeg igrača i vratara turnira osvojili Dinamovci Ivijan Svržnjak i Renato Josipović, a najbolji strijelac bio je Flavio Bukri iz Rome. Pa mislim da smo kroz cijeli turnir zasluženo osvojili. Igrali smo cijeli turnir stvarno taktički među najboljim klubovima svijeta. Svaka čast dečkima, bez njih ovo ne bi uspjelo. Jedna jako dobra utakmica, jako sam sretan što smo osvojili ovaj turnir, mislim i zasluženo, dali smo sve od sebe, Red Bull je fizički jača momčad i što da kažem, presretan sam.